Gledajte, ni jedna mjera koja na ovakav način je dizajnirana da ide jednom ili dva put godišnje i onda stvara pritisak na tržište nekretnina u određenom trenutku, da je ta mjera primjerice kontinuirano otvorena, onda bi se taj pritisak rasporedio i ne bi došlo do tog efekta naglog rasta cijena nekretnina u vrijeme kada se mjera dodjeljuje. To bi možda nešto ublažilo. Međutim, generalno smatramo da nije dobro uzimati novce građana iz proračuna, preljevati ih u kamate banaka, dakle financirati bankama kamate, što, ok, smanjuje neku kamatnu zaduženost našim građanima koji su korisnici tih kredita, ali de facto mi plaćamo to bankama. Nego stvarati infrastrukturu javnog stanovanja gdje vi uvijek možete kao vlasnik, bilo da ste država ili jedinice lokalne samouprave, upravljati tom infrastrukturom i upravljati cijenom. A ako upravljate cijenom, onda možete utjecati i na cijene tržišta, generalno tržišta nekretnina, i ne samo to, vi u ovakvim situacijama, kada imate inflaciju, gdje imate vrlo malo poluga, vrlo malo još preostalih poluga zapravo koje mi imamo za utjecaj na tu inflaciju, možete zapravo osiguravati dostupno stanovanje za cijelo vrijeme inflacije, ali možete i snižavanjem cijene utjecati na to da cijene ne idu u nebo. Ali to možete kad imate ovo 15%, 20%, nekretnina u javnom vlasništvu, a nekad imate 2%.